Možete li zamisliti da su nakon svršetka Drugog svjetskog rata članovi Njemačke nacionalsocijalističke radničke stranke postali dio francuske vlasti, a da su se o trošku francuskih poreznih obveznika tiskale novine koje su izrugivale francuski pokret otpora, a Charlesa de Gaulle'a prikazivale kao zločinca? Tako što dakako nije moguće zamisliti. No u zemlji čudesa zvanoj Hrvatska itekako su mogući analogni primjeri. Francusko-njemačka pomirba nakon rata često se ističe kao uzor za Hrvatsku i Srbiju, no u Njemačkoj je nakon svršetka rata došlo do denacifikacije. U Srbiji nije. Što više Srbija tobože napreduje prema europskim integracijama, velikosrpska ideologija u toj zemlji sve više jača. Ova se nasilna, maliciozna i iracionalna ideologija vratila u rebrandiranom obliku takozvanog srpskoga sveta, koji, kako svojedobno reče Vučićev imenjak i megafon Aleksandar Vulin, podrazumijeva jedan državni prostor. Srpski geopolitičari i dalje crtaju granice Srbije u koje uključuju hrvatske teritorije. Srbijanske kulturne i književne institucije svojataju hrvatsku dubrovačku književnost, a njihovi jezikoslovci negiraju hrvatski jezik. Nastoje se uništiti Bunjevci i Šokci kao dio hrvatskog etničkog korpusa. Vodi se informacijski rat protiv Hrvatske države, protiv Blaženog Alojzija Stepinca, a potenciranjem Jasenovačkog mita i dalje se provodi strateško klevetanje hrvatskog naroda. Već više od 10 godina u srpskom medijsko-političkom prostoru Vučićevi medijski trbanti siju destiliranu mržnju prema Hrvatima, Bošnjacima i Albancima. Nema dana, a da na privatnim televizijama kao što je Pink, velikosrpski udarnici ne pripovjedaju pripovijesti tipa Bog je rodom iz Srbije i ne vrijeđaju druge nacionalnosti. Hrvati su Srbima referentna točka za sve. Frustracije i kompleksi očito dosežu patološke razmjere. Sve se to zbiva u trenutku dok Srbija jača svoje vojne kapacitete i nastoji se nametnuti kao ključni geopolitički faktor na području takozvanog Zapadnog Balkana. Sve nabrojano Hrvatska mora imati u vidu, no ono je pitanje same Srbije. Države suvereno odlučuju koje će politike provoditi, a kasnije beru i plodove takvih politika. Traktori u kolovozu 1995. nisu došli sami od sebe. Sjeme bježanije posijano je u proljeće i ljeto 1991. kad je krenula agresija na Republiku Hrvatsku. U toj agresiji sudjelovao i Goran Hadžić, predratni skladištar, ratni zločinac i drugi predsjednik takozvane vlade, takozvane Republike Srpske krajine. Hadžić je 1997. sudjelovao u osnivanju samostalne demokratske srpske stranke, SDSS-a, na čijem je čelu danas Milorad Pupovac. SDSS je nastao fuzijom prije rata u Hrvatskoj zabranjene Srpske demokratske stranke, čiji je predsjednik bio Vojislav Stanimirović, i Pupovčeve samostalne srpske stranke. U osnivanju SDSS-a sudjelovao je dakle ratni zločinac Hadžić, koji nije dočekao presudu za Ovčaru, ali i okupacijski gradonačelnik Vukovara Vojislav Stanimirović, koji je pad Vukovarske bolnice nazvao padom posljednjeg ustaškog uporišta. Zamislite kakvi su ljudi mogli nakon Ovčare i svih zločina doći na mjesto okupacijskog gradonačelnika Vukovara. Samo provjereni kadar koji je ulicu Stjepana Radića preimenovao u ulicu Puniše Račića, njegova atentatora. To je slika Stanimirovićevog Vukovara. Isti taj, pod navodnicima, lekar nije se nikada odrekao svojih postupaka iz vremena rata. Štoviše, u intervjuu za Novi list 2008. je rekao kako bi sve ponovio, a 2 godine kasnije u intervjuu za Beogradsku politiku rekao je da su Hrvati započeli rat u Vukovaru, a relativizirao je i zločin na Ovčari, tvrdnjom da su u Vukovarskoj bolnici bile oružane snage preobučene u ranjenike. Ova osoba bila je formalni predsjednik SDSS-a do 2017. a i danas predstavlja sivu eminenciju te stranke. Milorad Pupovac, koji je ranije slovio kao nekakva umjerenija struja, šutio je na ovakve besramne izjave, no ni to ne treba čuditi. Pupovac je predsjednik Srpskog narodnog vijeća, koji je nakladnik tjednika Novosti. U ovome se tjedniku iz broja u broj izruguju Domovinski rat i Hrvatska država, a Franjo Tuđman prikazuje kao zločinac. Isti taj pravednik rekao je 2019. da bi Hrvatska država mogla propasti zbog mržnje prema Srbima. Milorad Pupovac će suznoga oka i u patničko-pravedničkoj pozi, kao i svaki pseudomoralni kamatar, redovito lamentirati o srpskoj ugroženosti u Hrvatskoj. No tko god zna elementarne činjenice iz povijesti, zna da je tu riječ o kultu ugroženog Srbina, kao pogonskom gorivu velikosrpske ideologije.
Svojedobno je Vučić izjavio da se Pupovac čuo s njim dok se donosio zakon o pravima hrvatskih branitelja. Očito je dakle gdje je SDSS-ovcima glavni grad. U Zagrebu svakako nije, a to bi, rekao bih, trebalo pobuditi i interes hrvatskih službi. I kad Domovinski pokret istakne da takva stranka ne može biti dio vlasti, proziva ih se za mržnju, primitivizam i rušenje civilizacijskih standarda. Srbi jednostavno moraju biti na vlasti jer inače ta vlast proustaška. I to ne bilo koji Srbi, nego dični SDSS-ovci. Takve narative guraju isti oni mediji kojima nikada nije palo na pamet propitati ulogu Stanimirovića i družine 90-ih. Time medijima, a mnogi su od njih u srpskom vlasništvu ili kapacitirani jugofilnim kadrom, na srcu jedino borba protiv ustaših zmija i dinosaura i protiv takozvane radikalne desnice. Njihovo samomrzje i domomrzje tranzitiralo je iz politike u psihijatrijski fenomen. Ovih dana njihova mržnja kulminira. Nije njima problem Stanimirović, problem su oni koji upozoravaju na tiskanje četničkih pamfleta kao što je knjiga Krajina. Smetaju oni koji upozoravaju na to da silovane Vukovarke šeću pored svojih silovatelja. Smetaju oni kojima smetaju četnički spomenici u Podunavlju. Za njih je Domovinski pokret ekstreman, a Stanimirović i njegova družina svjedodžba su političke uglađenosti, miroljubivosti i napretka. Baš nitko normalan na hrvatskoj političkoj sceni nije nikada izjednačavao cijeli srpski narod i SDSS, Pupovca, Stanimirovića i Hadžića. Nepristojno je mnoge Srbe uopće spominjati u istoj rečenici s navedenima. No mediji nastoje stvoriti sliku da desničari u Hrvatskoj u slobodno vrijeme organiziraju turnire na kojima se natječu u mržnji prema Srbima i kuju opake planove kako da im smanje broj i ukinu sva prava. To je naravno laž. Nisu problem Srbi, problem su veliko Srbi koji nisu lojalni ovoj državi, a glavni grad vide u Beogradu. Zašto svih ovih godina u takozvani mainstream medijima nije postavljeno pitanje o tome trebaju li se među srpskim političarima afirmirati mlađi i nekompromitirani pojedinci koji neće podupirati medijsku sotonizaciju Hrvatske kako provodi tjednik Novosti? Očito medijskoj klateži odgovaraju današnji SDSS-ovi kadrovi koji provode politiku takozvanog srpskoga sveta. Jer, rekoše stari Latini, sličan se slično veseli. Iako ne treba isključiti da tu ima i mnogo pojedinaca koje možemo smatrati korisnim budalama takozvanog srpskoga sveta. Idućih dana možemo očekivati nastavak histerične kampanje koja ima za cilj spriječiti to da Hrvatska dobije imalo desniju vladu. Slično se događalo i 2015. odnosno 2016. Domaći medijski dušobrižnici slat će dopise stranim medijima i veleposlanstvima, a onda će te iste pamflete prenositi kako bi legitimirali svoje medijske operacije. Propovijedat će se o mračnim planovima Domovinskog pokreta i o tome kako su Srbi ponovno ugroženi. Tiskanje velikosrpskih pamfleta usred Hrvatske, četnički spomenici, gradnja 40 kulturnih centara, ali i izvješća SOA-e o jačanju četništva u Hrvatskoj najsnažniji su dokaz o kakvoj se to ugroženosti može raditi. O iste su pričali Vojislav Šešelj, Milan Paroški i ostali mirotvorci. Ugroženosti bi nestalo samo onda kad bi Srbi ponovno imali status kakav su u socijalističkoj Republici Hrvatskoj imali do 90. Niti jedan razuman čovjek nema ništa protiv lojalnih hrvatskih Srba kojima je Zagreb, a ne Beograd glavni grad. Bilo je i Srba koji su branili Hrvatsku, a jedan od takvih je i legendarni vukovarski branitelj Peđa Mišić. Mnogi su Srbi, ali i pripadnici drugih nacionalnih manjina dali velik doprinos hrvatskoj kulturi. Samo ograničeni umovi mogli bi imati bilo što protiv takvih Srba i takvih pripadnika drugih nacionalnih manjina. U Hrvatskoj, međutim, imamo perverznu inverziju. Izokrenute su vrijednosti. Istina postaje laž, a oni koji upozoravaju na zločinačke politike proglašavaju se ekstremistima. Takve su politike i takvi medijski narativi dugoročno neodrživi. U Hrvatskoj sa hrvatskim sadržajem sve će manjine imati sva prava koja im civilizacijski pripadaju. No u Hrvatskoj državi Hrvati su jedini konstitutivni narod. Sviđalo se to srpskome svetu i njegovim medijskim trabantima ili ne. To je njihov, a ne naš problem.